Dobar dan svima. Budući direktor Bagarić negira bilo kakve probleme unutar HKZP-a i bilo kakve pritiske na zaposlenike, evo ga, ovim činom smo se okupili da zaposlenici ove firme, kontrolor letenja i ostali zaposlenici, da dokažu i pokažu da je pritisaka i dugotrajnog zlostavljanja bilo i da pritisci još uvijek traju. Ovo je i svoj vrstan demanti, u biti na izjave direktora Bagarića koji je tvrdio da su ljudi manipulirani sa nekakvim mojim izjavama. Pa evo, u ruci držim izjavu svih zaposlenika, odnosno njih 194, većinom kontrolora letenja, koji ne odobravaju direktorovo ponašanje i koji izričito osobno osjećaju veliki stres i napetost uzrokovano njegovom ponašanjem unazad godinu i pol dana. Meni kao predsjedniku sindikata, što smatramo kao udar na sindikat i na sindikalno djelovanje koje je zajamčeno svakom radniku u Republici Hrvatskoj. Ovu izjavu potpisano od 194 zaposlenika, većinom su tu kontrolori letenja. Urudžbirat ćemo danas, poslije ove presice, svim rukovoriteljima unutar naše firme, direktoru Bagariću i psiholozima, kako bi oni službeno na ovaj način dobili informaciju da stanje u firmi i da zaposlenici trpe već duže vrijeme psihološke pritiske. Hvala lijepo.